Pozdrav ekipa, evo nas u Karlovcu, ovog puta u Jamadolu gdje se održava radionica spašavanja u prometu. Što smo sve zabilježili kamerom, pogledajte u ovoj epizodi. Sa nama je i organizator, tu je zapovjednik županijski Karlovačke županije, vatrogasni zapovjednik i predsjednik udruge profesionalnih vatrogasaca, gospodin Goran Franković. Gospodine Frankoviću, radionica spašavanja u prometu ne održava se prvi put, koliko puta ste već organizirali ovo? Pa evo, to je ono što nas čini zadovoljnim, da i usprkos i korona krizama koje su bile i nedaćama, da smo mi od 2018. godine prisutni u nekom obliku osposobljavanja, znači ove radionica spašavanja u prometu koja nam daje danas za pravo da u Karlovačkoj županiji stavimo jednu akcent na jednu problematiku unutar vatrogasne djelatnosti u kojoj vatrogasci čine okosnicu. Mi znamo da nam je spašavanje u prometu na području Hrvatske broj 1, jer nalazimo se na takvim koridorima. Svi ti koridori su sve više posjećeni stranih turista, imamo sve više, tranzit kroz Hrvatsku je sve veći i sve ono što nas očekuje je još i zahtjevnije s obzirom na to da se pojavljuju i neka nova vozila i neka nova prijevozna sredstva, odnosno energenti koji pokreću ta vozila, a samim tim i opasnosti. Mi bi htjeli da ove radionice nastave se na način da stvore nukleus u svakoj županiji i da imaju za cilj da osposobe instruktore u konačnoj razini, da 5 do 10 vatrogasaca specijalista po svakoj županiji ima određenu razinu višeg znanja kako bi mogli to znanje prenositi i svojim kolegama operativcima. Naime, vidjeli smo da kao udruga profesionalnih vatrogasaca u razgovoru sa našim kolegama na području i Hrvatske, ali i na području Slovenije, evo sad i Bosne, da ne postoji jasno propisivanje spašavanja u prometu. Znači ne postoji jasan propis po kojem vatrogasci djeluju na prometnicama, nego se to je uvriježeno pravilo, nepisano pravilo da će vatrogasac uvijek izaći van i da on ima određenu opremu s kojom će pomoći hitnoj službi da izvuče unesrećene osobe iz smrskanog automobila ili prometnog sredstva. Međutim, kad idemo u onaj meritum problema, a to je kako organizirati kvalitetnije te službe, onda smo došli do zaključka da bez propisa nećemo moći niti jasno financirati
opremanje i osposobljavanje tih službi. I naš je cilj da kroz ovih 5-6 godina sada već možemo nešto više o tome reći, ne da se samo organiziramo, nego da nakon ove radionice donesemo određene zaključke i da pogotovo instruktori koji danas imaju jednu bitnu ulogu, znači da prenesu svoje znanje, da oni svojim zaključcima potaknu i donošenje novih propisa, odnosno propisa u spašavanju prometa. Taj propis bi nama dao puno veći značaj i puno veće mogućnosti. Vidjeli smo iz čitave Hrvatske su došli vatrogasci i javnih vatrogasnih postrojbi i dobrovoljnih vatrogasnih društava, ali i gosti iz Bosne i Hercegovine. Tako je, da. To je ono što nas čini zadovoljnim. Prošlu godinu smo imali u suradnji, znači radimo sve u suradnji sa našim organizacijama. Hrvatska vatrogasna zajednica je ta koja nas okuplja kao središnje državno tijelo, a udruga profesionalnih vatrogasaca kao strukovna udruga svojim poznanstvom nema granica. Jer mi imamo suradnju i sa mađarskim vatrogascima, i sa češkim vatrogascima, austrijskim, njemačkim vatrogascima i sve to što smo tamo naučili, odnosno sve te neke probleme koje tamo imamo, želimo prenijeti u Hrvatsku. Prošlu godinu smo ovdje imali, rekao sam, slovenske kolege koji su bili aktivno uključeni. Ovu godinu su došli kolege iz Bosne i Hercegovine, ali ne očekujemo da ćemo stati, nego ćemo i dalje razvijati, jer ovaj centar u kojem se sada nalazimo, znači skladišno-obučeni kompleks Karlovac, je centar u kojem ćemo tražiti, odnosno već sada kandidiramo određena sredstva za financiranje poligona, nekakvih vježbališta na kojima ćemo moći osposobljavanje raditi ne samo za spašavanje u prometu, nego i za drugu razinu. Mi vam želimo puno uspjeha u tome, nadamo se da ćete ostvariti sve vaše planove i vidimo se sljedeće godine ponovo. Ako ne prije, onda sigurno sljedeću godinu. Hvala vam lijepo. Tako. I evo s nama su i kolege iz Bosne i Hercegovine, profesionalna vatrogasna postrojba iz Tuzle. Možete nam se predstaviti? Ja sam Jasmin Habul, zamjenik starješine profesionalne vatrogasne jedinice grada Tuzla. Kako su vaši dojmovi danas? Da li imate kod vas isto ovako prilike vježbati? Kako vam se ovo sviđa? Ovo je fantastično. Mi smo počašćeni našim dolaskom na jednu ovakvu vrlo dobro organiziranu vježbu. Vrlo dobro smo prihvaćeni od strane kolega iz Karlovca, na čemu im se fantastično zahvaljujem, kao i svim kolegama sa područja cijele Hrvatske koji su danas prisutni. Nadam se da ćete prenijeti svoje pozitivne iskustva vašim kolegama i da se sljedeće godine možda vidimo u većem broju. Apsolutno da, iskustva su fenomenalna i vidit ćemo se iduće godine sigurno i većem broju. Eto, hvala vam lijepo. Ajde, pozdrav, mašte. Dobro.